Da, evo danas posjećujemo 2 od 11 gradskih domova za starije osobe. Ukupno je u njima oko 3800 korisnika i korisnica i tradicionalno grad Zagreb dijeli božićne poklone kao znak pažnje, prije svega zahvale našim starim sugrađanima i sugrađankama na njihovom doprinosu u razvoju ovog grada. Tako da evo, to je jedna od ljepših stvari koje kao gradonačelnik sam do sada imao priliku raditi i doista takve protokolarne stvari napune baterije jer se stvarno vidi radost, radi posjeta, ja bih rekao više nego poklona. Vezano uz obnovu, brine li vas ova vijest iz Fonda Solidarnosti? U Europskoj komisiji kažu da se taj rok za trošenje tog novca neće moći produžavati. Hoćemo li na kraju vratiti dio novca? Pa ja sam shvatio taj stav Europske komisije više kao da se on prema sadašnjim pravilima ne može produžavati. Međutim, i dalje vjerujem u to da na neki način i lobiranje i pregovore od strane vlade, tu će isto tako biti vjerojatno i riječ i ulogu će imati Europski parlament i vjerujem da će se ipak na kraju produžiti taj rok. U kojoj fazi je obnova u Zagrebu i što je s ljudima koji su i dalje u hostelu? Pa što se tiče obnove javnih zgrada, kao što znate, to je u punom jeku, znači uskoro bi trebali i otvoriti jednu od tih, znači sve škole i vrtići su sanirani, još to su bili mali popravci, međutim ostalo je 13 škola što se tiče cjelovite obnove i jedna od njih trebala uskoro biti otvorena, tako da onda ostaje 12 i jedan učenički dom, to su cjelovite obnove, znači konstrukcijsko ojačanje, ali isto tako unapređenje kvalitete zgrade. I u tom smislu stvari idu dobro, već smo govorili o ovim nekim potrebama realokacije u odnosu na sredstva koja su predviđena, koje su veće od štete koja je stvarno nastala, a s druge strane u kulturi i zdravstvu smo vidjeli da novca fali. Što se tiče alokacije iz Fonda Solidarnosti u odnosu na ugovorene projekte, to je inače novac i za gradske i za državne zdravstvene kulturne ustanove, tako da ta realokacija vjerujem da će biti osjećena. Sve skupa nisu zadovoljni vašom novom? Pa dobro, mislim, jasno je da dio roditelja odgojitelja nije zadovoljan, najavio je tužbe, to je njihovo pravo. Međutim, kažem, s obzirom na financijsku situaciju, s obzirom na potrebu izgradnje dječjih vrtića, s obzirom na ciljeve Europske unije, ciljeve Hrvatske, vezano za to da se poveća broj djece u dječjim vrtićima, mi smo odluku donijeli i pri tome stojimo. Nove godine na trgu Bana Jelačića, tu su sad zadnje nekakve pripreme što se tiče ograde gdje će biti građani pri kraju, što se tiče konsultacije sa svim službama, sa policijom, sa stožerom. Što se tiče programa za novu godinu, znači tu će biti kvalitet Zagrebačke filharmonije koje će svirati izvedbe grupe Queen. Tu će zatim biti izvođači, neki od izvođača iz Voice-a i A strane, kao što je primjerice Filip Rudan, koji će izvesti domaće i strane hitove i tu će na kraju biti grupa Psihomodula. Sad Tomašević, gradonačelnik grada Zagreba. Ovom prilikom želim čestitati svim građankama i građanima grada Zagreba sretan Božić, ugodne blagdane i sretnu 2022. godinu sa što više zdravlja i što više ljubavi.